Osim što s Austrijom imamo jake povijesne poveznice, danas imamo izrazito dobru suradnju u gotovo svim segmentima. Naglasio je dožupan Luka Brčić i pohvalio Hrvatsko-austrijsko društvo koje svake godine organizira odlazak naših učenika u Austriju, što županija potpomaže. Osim toga, Splitsko-dalmatinska županija čezne za proizvodnim djelatnostima, pa je ovom prilikom upućen poziv Austrijancima da ulažu u našu županiju, posebno zato što kao dobar temelj u županiji postoje gospodarske zone. Brčić je pozvao i na ulaganje u Dalmatinsku zagoru, koja se naziva Provansom Splitsko-dalmatinske županije, posebno zato što kroz dobar dio Zagore prolazi autocesta. Činjenica je da Republika Hrvatska uvozi 60% energije, znači i to je nužna potreba okrenuti sa drugim izvorima energije, a turistička destinacija smo, od turizma mnogo očekujemo, posebno na ovom području, na području Splitsko-dalmatinske županije, to je jedna od glavnih gospodarskih grana, znači svježi dotok novca i itekako nužan, potreban, i ova iskustva koje smo čuli od gospođe veleposlanice zaista su korisna i njezine riječi su nam ujedno i ohrabrenje. Jako se veselimo tome da budemo stari prijatelji, a novi partneri u Europskoj uniji, naglasila je austrijska veleposlanica koja se po prvi put službeno nalazi u Splitu. Austrija ima jako puno iskustva u tom području, ima čak i jedan grad koji je potpuno autark što se tiče energije, i ja smatram da to bi bilo jedna mogućnost koja isto tako pokazuje da Austrija i Hrvatska su jako dobri partneri. Austrija je najveći ulagač u Republici Hrvatskoj, a od 1993. do danas uložila je oko 6,4 milijarde eura, poručuje austrijska veleposlanica. Naglašava da investitori itekako znaju prepoznati dobru priliku, pa prema tome ako bude dobra klima za investicije, ulagači će sami doći. Od Austrije se itekako mnogo može naučiti po pitanju produžetka turističke sezone, iako je to država koja nema izlaz na more, a cijelu godinu privlače turiste atraktivnim paketima kao što su odmor, specijaliteti i kulturni program. Stoga se može zaključiti kako suradnja Splitsko-dalmatinske županije i Republike Austrije funkcionira na obostrano zadovoljstvo. Na koje EU programe možete prijaviti svoje projekte, što je sve potrebno za kvalitetnu pripremu i prijavu projekata na EU programe, te kako upravljati projektnim timom i uspješno provesti EU projekt? Na sva pitanja znaju odgovor polaznici EU škole koji su od Županijske razvojne agencije RERE dobili diplome s usvojenim znanjima i vještinama. Zapravo smo stekli znanja od samog početka koji programi su sve na raspolaganju Hrvatskoj za mogućnosti prijave na natječaj Europske unije. Prvenstveno je bio orijentirano na gradove, općine, institucije, jer sada ima najviše mogućnosti za njih. Zatim smo zapravo cijeli projektni ciklus od pripreme projekta do provedbe projekta prolazili smo kroz složene procedure nabave vezano za projekte Europske unije. Tako da moglo bi se reći da smo prošli ono jedan cijeli ciklus od pripreme same pa kasnije do provedbe i međusobno smo se povezali, tako da i to dobro dalje za buduće projekte u Splitsko-dalmatinskoj županiji. A s obzirom da Hrvatska iduće godine ulazi u članstvo Europske unije, nadamo se da ćemo svako od nas sukladno svojim sposobnostima u svojim sredinama i institucijama gdje radimo pokušati pomoći da se povuku neka sredstva iz fondova i predpristupnih i ovih kad uđemo fondova Europske unije. Ravnatelj Županijske razvojne agencije Srećko Radnić naglašava kako je prije 3 godine pokrenuta EU škola koja je namijenjena zaposlenicima jedinica lokalne i regionalne samouprave, javnih institucija i organizacija, ali i za sve one koji žele osposobiti svoje zaposlenike praktičnim znanjima za pripremu i provedbu EU projekata. Ovo držimo kao jedan od naših najvećih uspjeha. Krenuli smo sa tom školom prije 3 godine, nismo uspijevali realizirati tu školu zato što je bilo sa nekom cijenom. Mi je nismo mogli kao razvojna agencija provoditi jer nismo imali kapacitete. Sada smo ojačali do te mjere da možemo svojim kapacitetima provesti ovakvu školu, što ne provodi niko u Hrvatskoj, to je sasvim sigurno. U što skorije vrijeme se od polaznika očekuje razrada ideja i njihovo provođenje u praksi, a RERA će nastojati osnovati udrugu koja će nastaviti i dalje educirati one koji su već prošli u školu. Dožupan Visko Haladić naglasio je kako je Splitsko-dalmatinska županija u ovom projektu dala sve od sebe. Mi možemo reći da smo mi lider u tome, jer evo koliko se ozbiljno pripremamo za to, možemo reći da nijedna županija tako do sad nije napravila, a evo čuli smo neki dan kad je bio i ministar Grčić, potpredsjednik vlade, da oni namjeravaju to napraviti. Dakle, mi smo ispred države u tom smislu i napravili smo nešto što je jako dobro za
izgradnju kapaciteta naših gradova, općina i civilnog društva, jer smo evo po prvi put obrazovali 28 ljudi koji će biti spremni u svojim sredinama privlačiti sredstva EU koja su do sad bila, ajmo reći, puno manja, ali od srpnja 2013. mi postajemo članice EU i ta sredstva su izuzetno velika. Potom su polaznicima uručene diplome, a dožupan im je zaželio da u što skorije vrijeme što bolje savladaju sve razine ovog procesa. Katamaranska linija Split-Milna-Split, koju već godinama održava tvrtka Linijska nacionalna plovidba i koja Brač povezuje sa Splitom 7 puta tjedno, ukinuta je naglom odlukom županije. Tako zapadni dio Brača u srcu turističke sezone neće imati direktnu vezu sa Splitom. U županiji, koja je gotovo s 2,5 milijuna kuna godišnje subvencionirala ovu liniju, tvrde da po zakonu nisu imali drugu opciju osim ukidanja. Prvo, činjenica je da je županija ukinula liniju, ali daleko od toga da je to bez ikakvog obrazloženja. Gospoda iz tvrtke koju ste naveli su jasno imali informaciju da će njihova koncesija završiti, odnosno da završila davno prije i da smo im nekoliko puta produžavali, znači, ugovor aneksom ugovora, no nalazom izvješća državne revizije nije bilo moguće više to odraditi na takav način i mi smo njima jasno dali do znanja da je njihova koncesija gotova. U međuvremenu smo raspisali natječaj koji je tražio određene kvalitete u smislu prijevoza putnika, dakle brzi brod sa većim brojem kapaciteta sjedala. Na taj natječaj su se oni javili, ali nisu zadovoljili uvjete natječaja i taj natječaj je poništen. Kako izjavljuju iz Linijske nacionalne plovidbe, donesena je odluka o raskidu u vrijeme kada se bilježi odlična popunjenost dvotrupca Komiža. Hoćemo samo reći da je županija sve što se tiče te linije Milna-Split-Milna odradila na zakoniti način i na taj način postupala po izvješću državne revizije i učinila sve da se građanima omogući i dalje da imaju taj prijevoz. Kao suma sumarum svega, željeli smo, dakle, 50% financirati tu liniju na način da bi nju produžili do Šolte. Dakle, htjeli smo umjesto te županijske linije napraviti jednu državnu liniju, znači ona Rogač Split je državna linija, želili smo je proširiti. Na sastanku u ministarstvu smo jasno rekli, a ministarstvo je prihvatilo da je to dobra ideja i da će oni izmijeniti zakonske propise kroz vladu i to omogućiti. Tako su putnici koji redovito putuju na toj liniji odsječeni od kopna. Zakonskih preduvjeta za nastavak te linije nema. Kao i prije, znači, morat će koristiti luku Supetar. Evo kako se brzo uvela linija Katamaranska, Split, Sumartin, Postira i Pučišća, tako se može i ova linija isto tako brzo obnoviti ukoliko bude u vladi interesa da se ona u što skorijem roku ponovo uvede. Dakle, mi želimo da ta linija bude državna linija, da se napravi međuotočka povezanost, a županija će i dalje plaćati gotovo 2,5 milijuna kuna za tu liniju. Stoga se ostaje nadati da će se što skorije iznaći najbolje rješenje kako Brač ne bi ostao odsječen od kopna usred turističke sezone. Agencija za obalni linijski pomorski promet do daljnjeg je preuzela brigu o održavanju županijske linije Split-Milna po dosadašnjem plovidbenom redu i po nepromijenjenim koncesijskim uvjetima. Međutim, iako još uvijek nismo potpisali ugovor za održavanje te linije, nadamo se da će to vrlo brzo se riješiti, kao i ugovor za Split-Šoltu koji isto još uvijek nemamo potpisan. Znači, linija se održava prema postojećem plovidbenom redu, isto tako prema uvjetima koji su bili i prije toga. Iznenadio nas je ovakav postupak županije na takav način da jednim dopisom dugogodišnju suradnju prekinu, a ne samo dugogodišnju suradnju, nego što su taj dio Brača u sred sezone ostavili bez povezanosti. Iz županije poručuju kako je točno da je županija Splitsko-dalmatinska ukinula brzobrodsku liniju Split-Milna, ali tek nakon nalaza državne revizije i nakon nekoliko mjeseci upozoravanja. Županija je raspisala za ovu liniju dva puta već natječaj koji je poništen, to je 2009. i 2012. godine. Na te natječaje se javio jedino LNP, odnosno Linijska nacionalna plovidba, nijedan drugi brodar. Tako da onda apeliramo čak i na gospodina Udovičića koji je pročelnik Odjela za gospodarstvo i razvitak, koji inače i raspisuje te natječaje koji se konstantno poništavaju jer niko ne udovoljava tim uvjetima, znači da ispita ili
da ispita pomorsko tržište i da ispita uvjete tih natječaja. Osam članova posade plovi na katamaranu Komiža i oni su tijekom sezone prevezli preko 33 tisuće putnika, poručuju iz sindikata. Taj dan kad je donesena odluka da se prekine linija, trebali ste vidjeti izraze tih ljudi, putnika, koji je haos nastao u luci. Ne znaju gdje će kupiti kartu, ko vozi, kakva je to promidžba. Upućuju apel i ministru pomorstva, prometa i infrastrukture Siniši Hajdašu Dončiću da pokrene izmjene članka 19 Zakona o prijevozu u linijskom i povremenom obalnom pomorskom prometu. Tim zakonom je naime propisano da predstavnika sindikata u vijeću agencije daje Sindikat pomoraca Hrvatske, iako u Hrvatskoj djeluju još dva sindikata pomoraca. Predlažu da se u upravno vijeće agencije za obalni linijski pomorski promet imenuje predstavnik kojeg izaberu sva tri sindikata, kako bi se obuhvatilo cjelokupno sindikalno članstvo. Ne stoje tvrdnje koje su iznesene na preskonferenciji od strane linijske nacionalne plovidbe. Bitno je istaći da je županija Splitsko-dalmatinska jedna od rijetkih županija koja subvencionira brzobrodske linije, pa tako ističemo da još od 1998. godine subvencioniramo brzobrodske linije za Šoltu i za Milnu. Splitsko-dalmatinska županija je u dva navrata raspisala natječaj za subvencioniranje linije Split-Milna-Split, te se na isti u oba slučaja javila linijska nacionalna plovidba, ali nažalost ni u jednom slučaju nije ispunjavala uvjete propisane javnim natječajem. Razumijemo nastojanje spomenute tvrtke za dobivanje koncesije, ali neprihvatljiva je tvrdnja linijske nacionalne plovidbe iznesena na presici da županija inzistira na kriteriju starosti broda. Uvjete o starosti broda kojim se može obavljati prijevoz putnika na brzobrodskim linijama propisalo je nadležno ministarstvo, vodeći se prvenstveno brigom o sigurnosti putnika, a ne profita, te je jasno propisalo da brodovi koji prevoze putnike ne smiju biti stariji od 20 godina. Brod kojim je linijska nacionalna plovidba naveo u prijavi na natječaj stare 37 godina, dakle gotovo dva puta je stariji nego je zakonski propisano, te je iz tog razloga županija ne može odobriti subvenciju navedenoj tvrtki. Što se tiče visine subvencije, županija se vodila studijom isplativosti kojom su utvrđeni realni troškovi subvencije u iznosu od 2,4 milijuna kuna, a tvrtka Linijska nacionalna plovidba u prijavi ističe da subvencija treba iznositi 3,1 milijun kuna. Napominjemo da je županija nakon drugog poništenog natječaja u želji da linija Split-Milna opstane zatražila sastanak u nadležnom ministarstvu kako bi iznašli kvalitetno i održivo rješenje. Prije 3 mjeseca sastanak je organiziran u nadležnosti Ministarstva pomorstva, prometa i veza, zajedno sa načelnicima Šolte i Milne, i dogovorena je alternativna brzobrodska linija, to jest povezivanje Milne produženjem postojeće linije Split-Šolta, što nažalost u 3 mjeseca nije realizirano. Županija je u svom proračunu osigurala sredstva za pokriće razlike troškova buduće nove linije Split-Šolta-Milna i na taj način pokazuje brigu za svoje stanovništvo na otocima. Na kraju napominjemo da je nekorektno težište problema stavljati na zapošljavanju 8 ljudi u odnosu na sigurnost velikog broja putnika. Tvrtka, što je razumljivo, gleda ostvariti svoj profit, a na tijelima lokalne državne vlasti je ipak prije svega sigurnost putnika, što je u ovom slučaju evidentno.